Hvala lijepo. Ovo je nažalost za Europu bilo ljeto neiskorištenih prilika kada je riječ o odnosu prema Washingtonu. U Ameriku izvozimo više robe, ali uvozimo više usluga na koje se ne plaća porez. Trgovinski odnos s Amerikom je bio balansiran i prije ovog sporazuma u kojemu nema ni pravnih ni političkih garancija. Trump dosljedno nameće svoj program selektivnog povećavanja poreza, opće deregulacije i nametanja carina. Kao Europska unija, blokirani internim neslaganjima, pokušavamo postići najmanje loš sporazum. Slijedimo, ne vodimo, a posljedice propuštenog djelovanja mogu biti dugoročne. Preuzimanjem odgovornosti za vlastitu sigurnost i obranu, ulaganjem u proizvodnju vlastite energije itekako bi ojačali globalnu pregovaračku poziciju. Prioritet mora biti zaštita radnih mjesta i konkurentnost kroz investicije, ali i u Europi, jačanje europske autonomije i obrana vladavine prava, pogotovo našeg europskog zakonodavstva. Europska unija je globalni simbol demokratskih vrijednosti i ekoloških standarda. Europska unija je najveće jedinstveno tržište na svijetu. Zato iskoristimo svoja postignuća i hrabrije ispravljajmo svoje nedostatke. Zajedno. Hvala. Thank you very much. Now, Mr.